Evo, dobar dan svima. Nažalost, povod za današnju izvanrednu izjavu za medije je najnovija saznanja koja smo danas mogli pročitati u medijima. Curenje novih mailova koji zapravo potvrđuju sve ono što smo ovih zadnjih nekoliko mjeseci govorili. Potvrđuju da smo bili u pravu kada smo govorili i tvrdili da je cijeli zakon Lex Agrokor zapravo namještaljka koja je omogućila Plenkovićevim prijateljima iz grupe Borg da izvuku iz Agrokora stotine milijuna kuna i da se na njemu obogate. Da budem zlikovit, grupa Plenkovićevih prijatelja na čelu sa Šavorićem je u tajnosti pripremala Lex Agrokor, koji im je kasnije omogućio da na temelju savjetničkih usluga izvuku stotine milijuna kuna, ali ono što je možda i današnjim ovim mailom konačna potvrda je to da su kroz pisanje zakona direktno pogodovali lešinarskom fondu Knighthead, koji je obveznice kupio za 20 da bi ih prodao za 100. Zamislite takav posao. Omogućili su tom fondu da kupi nešto za bescjenje, a da poslije to masno naplati i da na tome masno zaradi. E to se u Hrvatskoj zove trgovanje povlaštenim informacijama i pogodovanje. I podsjetit ću one koji pokušavaju govoriti o netransparentnosti ovih dana, da je to još uvijek po hrvatskim zakonima kazneno djelo. Da bi pokušali prikriti tu legalnu pljačku, ta ista skupina koja je pisala taj zakon Lex Agrokor, iz zakona su izbacili nadzor i kontrolu izvanrednog povjerenika Ramljaka, kao i podnošenje izvještaja, to jest njegovu obvezu podnošenja izvještaja. I danas, kao što smo i tvrdili, je potpuno jasno, na temelju najnovijih saznanja, da se ovdje ne radi samo o političkoj odgovornosti, već i o kaznenoj odgovornosti. I podsjetit ću glavnog državnog odvjetnika da je Plenković to priznao kada je tvrdio i pozvao savjetnike da vrate novac, a smijenio Ramljaka i Dalić. Novac, naravno, nikada nije vraćen, a riječ je o stotinama milijuna kuna. I zapravo je pitanje kako će se njegovi prijatelji njemu vratiti tu uslugu. Možda bi javnost bilo dobro da sazna i o tom detalju. Bilo bi zgodno kada bi to javno saznala. Iz svega navedenog jasno je da je ovo pitanje za DORH. Pa stoga upućujem pitanje gdje je glavni državni odvjetnik Jelenić. Svaki dan je dokaza sve više, a glavni državni odvjetnik i dalje ne čini ništa. Moje pitanje je zašto? Jel nekog štiti? Jel štiti možda samog predsjednika vlade? Sada je sasvim jasno da je odgovornost samo i jedino na glavnom državnom odvjetniku Jeleniću. A nažalost, po tom pitanju on ne čini ništa, dok građani i dalje gube povjerenje u institucije i napuštaju našu zemlju.